They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. You're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high. Stižemo na šumski festival za čas. Nadala sam se da ćete ovo putovanje malo rasteretiti. Da sam bar bila u pravu. Znate što? Ja ću se prestati brinuti oko Dextera. Mislim si, što će biti, bit će. U međuvremenu, samo se želim zabavljati. Što je to bilo? Zabavno! Nije zabavno! Možda su to 3 medvjeda. Meni ovo uopće ne zvuči kao medvjed. Bježite! Gledajte! Začarana šuma! Skoro smo tamo! Hej ti veliko debelo čudovište! Vrijeme je da kažeš zbogom! O ne! Šta se dogodilo? Mislim da smo se spotaknuli. Moja koliba! Gledajte, tamo su! Apple, Raven, Hunter! Što vi radite ovdje? Cerise je rekla Cedar da vas je netko vidio u crnoj šumi. To je nekako moja krivnja. Poslala sam vas krivim putem. Ali kako si mogla učiniti tako nešto? Ne možete neko kriviti ako slijedi svoju sudbinu. Znate da volim ljudima kvarit zabavu. Ali onda sam vidjela kako ste vi sve riješile, kako ste bile dobre prema onom odvratnom Bigel Vugulu. Hej, i ja imam osjećaje. I ako ste zbog mene zakasnile, meni je... Žao? Da, to. Žao mi je što ste propustile zabavu. Ali nisu. Ja sam Fairy Queen. Kad ne možeš naći šumski festival, on nađe tebe. I sve vi možete ući kao moje posebne gošće. Fable, dođi s nama. Sva ova dobrota jako će škodit mom ugledu. Nema veze. Mogu opet biti zla. Sutra. Told you everything was waiting for